Proslavljajući praznik Hristovog vaskrsenja, ovih dana vjernici u Bijeljini su dočekali da proslave i vaskrsenje novosagrađenog hrama posvećenom svetom velikom učeniku Pantelejmonu. U Tominoj nedjelji na Markov dan prvu svetu arhijerejsku liturgiju služio je njegovo presveštenstvo episkop Zvoničko-Tuzlanski Hrizostom. Ovaj veličanstveni hram, izgrađen u srpsko-vizantijskom stilu, isključivo je sagrađen od priloga njenih vjernika i pomoći pojedinih bijeljinskih preduzetnika. Počeo da se gradi 2007. godine blagoslovom tadašnjeg episkopa Zvoničko-Tuzlanskog gospodina Vasilija. I evo, do dana današnjeg sve se to gradilo, mi smo doživjeli, eto, hvala Bogu, i zaista nam je veliko i zadovoljstvo i presrećni smo zbog toga što smo uspjeli da služimo. Evo, danas će biti prvo arhijerejsko bogosluženje u našem hramu. Hram je na prvom mjestu sagrađen zahvaljujući dobrotvorima koji su davali i izdvajali velika sredstva za gradnju ovoga hrama, ali ipak najviše blagodareći običnom narodu koji je od svojih ustava teška vremena izdvajao da se ovaj hram sagradi. Naravno, velika sredstva su donirane iz eparhije naše Zvoničko-Tuzlanske. Ovo je danas zaista jedna velika radost za ovaj naš kraj, za naše parohije, za cijelu Bijeljinu, ali i za cijelu Republiku Srpsku. Znamo da je sveti Pantelejmon zaštitni pokrovitelj cijele Bijeljine i cijele Semberije, veliki svetitelj, mučenik i ugodnik Božji. Trudom i zalaganjem zaista moramo reći svih ljudi, svih parohijana, ovaj hram se sagradio. Ovaj hram su gradili ljudi, gradio je narod i ovo je zajedničko djelo svih nas ovdje koji smo i oca Gorana i oca Grigorija koji su prije mene ovdje došli i crkvenog odbora i svakog našeg parohijana. I to možete da vidite da je ovaj hram prije svega uvijek pun ljudi. 10 godina traje izgradnja hrama Svetog Pantelejmona. Sve ove godine sveštenici su službe i obrede obavljali u montažnom objektu koji se nalazi u sklopu crkvene porte. Zajednica ove bijeljinske parohije je mnogobrojna i veoma aktivna. Interesantna je činjenica da u ovu crkvu dolazi veliki broj mladih ljudi. Najviše toga odlikuje, da tako kažem, to je ta živa crkva, taj narod blagočestiv, jer to je, jeste ono što je najvažnije. Svi mi volimo da su hramovi prelijepi, da su sagrađeni, ali ako nema naroda, ako nema te žive crkve, tada će hram ostati pust i prazan, kao i domovi koji su bez djece. Mi, zahvaljujući Bogu, blagodarići, ali kažem i svim tim ljudima, dobrim ljudima ovdje, imamo zaista stalno pun hram, mnogo djece dolazi ovdje. Prvoj svetoj arhijerejskoj liturgiji prisustvovao je i veliki broj vjernika, što je potvrdilo mišljenje njihovih sveštenika da gradeći ovaj hram izgradili su i sebe kao vjernike i potvrdili svoju vjeru u Hristu Spasitelju. Ja sam najsretnija danas, Bože ti dragi, pomoć, kad sam doživla da nam se crkva napravila. Mi smo izbjegnice. A ja to volim. Ja sam mislila neću doživiti. Odakle ste? Pa iz Visokog, iz Bjeljica. Toliko sam srećna da same radosnice suze. Kako zbunjena sam malo, toliko mi je drago. Eto, nema radosti veći. Radostan sam zbog ovoga događaja i oduševljavam me što je hram otvoren. Sveštenstvo je izuzetno, tako da odlično obavljaju svoje poslove, a ja se osjećam veoma fino i ugodno ovdje. U toku svete arhijerejske liturgije njegovo presveštenstvo episkop Zvoničko-Tuzlanske eparhije Hrizostom, blagosiljajući prisutne vjernike, obratio se riječima da naša vjera treba da se utvrdi apostolskim vjerovanjem i da svojom vjerom još više ukrase novosagrađenu crkvu posvećenu svetom velikom učeniku Pantelejmonu, kako bi postali svjedoci slave Božije kroz ovaj veličanstven pravoslavni hram.